Mladi gospodin, dobri su dečki, ima ih puno, jako su ažurni, naprave kako se spada, ljudi su ok, nije visoka cijena, nose sve od igle do lokomotive, uzeli vam budu sve, nemate uopće problema. Stvarno, ono, bez riječi, sve su zlupali, možemo poslije slikat kad bude sve gotovo, na večer vam bomo slikali kad bude prazno. Tebi hvala na lijepi komentari. Ljudi su prva liga, nemam riječi, samo hvale. Dobar dan, mladi gospodin i sa svojom ekipom došli su, vidjeli ste kako je stan izgledao prije, napravili su sve što treba, kako smo se dogovorili, uredno, čisto, evo sad bude došla njihova gospođa, bude pomela i sve je ok. Po dogovoru sve red napravila. Ima tu još neki sitnica za odnesti i uglavnom je sve čisto i gotovo.